Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan TV komentar i danas komentiramo aktualnosti na društveno-političkoj sceni Hrvatske i svijeta, ali s posebnim fokusom na problem siromaštva i beskućništva u našem društvu. Zbog ekonomske krize, nezaposlenosti i teškog stanja u državi, a rekli bismo i zbog sve većeg jaza između bogatih i siromašnih, broj beskućnika na hrvatskim ulicama je nažalost u porastu. O tome govore i službeni podaci, a iz prve ruke svjedoče oni koji vode brigu i pomažu onima koji su ostali bez krova nad glavom. Naš današnji gost je Miša Lukačević, voditelj Caritasovog centra za prihvat beskućnika u Osijeku i pomoćnik ravnatelja Caritasa Đakovačko-Osječke nadbiskupije. Lijepo vam pozdrav i dobro nam došli u TV komentar. Hvala na pozivu. Evo, je li istina da je problem beskućništva u Hrvatskoj sve veći i koji bi bili razlozi? Pa evo, problem beskućništva svakako je jedan od problema koji neprestano prati svako društvo, pa tako i ovo društvo u Hrvatskoj. Mi ovdje u Caritasu Đakovačko-Osječke nadbiskupije od 1999. godine vodimo jedan takav centar i može se reći da je dolazilo do raznih situacija, odnosno i u društvu, evo, kroz 23 godine, to je jedan dinamičan proces vođenja takvog centra. Različiti su korisnici, različiti su zakoni, općenito, kažem, situacija se mijenjala, ali evo, svjesni smo i svjedoci smo različitih kriza koje se događaju i u svijetu i kod nas, tako da broj beskućnika može se reći, evo, kažem, kolege iz Zagreba, kažu da se tamo značajnije povećava. Da, različite su ove brojke, službeno je riječ oko 2000 beskućnika u Hrvatskoj, no procjenjuje se da ih je puno više, da ih je više od 10.000. Tako je. To oko 2000, znači to su nekakvi beskućnici koji su smješteni na nekakvom obliku smještaja. Mi u Hrvatskoj, čini mi se, 420 brojimo onih koji su smješteni u nekakvim prihvatilištima, ali da kako sad tu su i subvencionirani smještaj. I naravno da vrlo je bitno kako se uzme definicija beskućnika, tako da možemo, da inače je vrlo teško odrediti sam broj beskućnika. Dakle, to je nešto što je karakteristično i s tim moramo računati. Da, kakva je situacija konkretno u Slavoniji i u Osijeku, odnosno na našem području? U našem centru za prihvat beskućnika trenutno je 14 beskućnika, od toga su 3 žene. I kroz ovu godinu do sada je prošlo nekih 25 korisnika. Kažem, to su brojevi, inače, barem ovaj osječki, naš centar za prihvat beskućnika, prima i korisnike koje upute centri za socijalnu skrb iz drugih gradova u Slavoniji, kao iz Vinkovaca ili iz Belog Manastira, tako da je i zahvaćamo šire područje od ovoga osječkoga. Broj je tu negdje, on se uvijek malo se poveća pa smanji, inače sad u zimi dolazi više zamolbi, tako da i na to računamo. Da, taj dolazak zime i hladnijih dana vjerojatno komplicira situaciju, posebno evo tim ljudima koji proživljavaju te sudbine. Mnogi od nas evo možda nismo ni svjesni kako je tim ljudima vani na hladnoći, koji spas evo traže na raznim možda i javnim mjestima ako nisu u prilici biti u vašem domu. Tako je. Mi možemo prema UN-ovim nekakvim istraživanja razlikovati apsolutno beskućništvo, to su dakle beskućnici koji su zaista na ulici bez krova nad glavom, na nekakvim, kako kažete, javnim mjestima, na kolodvorima. I naravno postoji relativno beskućništvo, to su oni dakle koji su smješteni u kakvom takvom obliku smještaja. Sad tu kakvi su uvjeti u tim smještajima, o tome bi se dalo razgovarati. Sigurno da onaj broj beskućnika, odnosno ljudi koji nisu u nekakvom pristojnom obliku smještana je puno veći. Tako da, evo kažem, kod nas je to tako. Da, što kaže sama definicija službena, što je i tko je beskućnik i kako je to kroz kategorizaciju nekako provedena? Pa, evo, beskućnik je prema hrvatskim zakonima osoba koja je osoba bez mjesta stanovanja i nema sredstava da podmiri
smještaj. Mm-hmm. Tako da privremeno je smješteno u prihvatilište ili prenoćište. To je nekakva službena definicija. E sad, pitanje koliko osobe mogu podmirivati smještaj. Dakle, mi znamo da postoje lokalne jedinice koje subvencioniraju i troškove režija, subvencioniraju nekakve druge oblike smještaja, tako da i to su na neki način ljudi koji ne mogu iz vlastitih sredstava podmiriti smještaj. Tako da oni koji su na rubu ili blizu beskućništva je zaista puno veći broj. A sami beskućnici, evo kažem, kod nas u zakonu su po tome i zakon je propisao da svi veći centri, gradski centri bi trebali imati jedan takav oblik zbrinjavanja beskućnika. Da, kako je to, da tako kažemo, riješeno kroz nekakvu kategorizaciju i postoji li dakle, to zakonsko rješenje koje rješava taj problem u Hrvatskoj? Pa evo, kažem, ono što mi kroz zakon, biti mi surađujemo najviše sa centrima za socijalnu skrb i oni ukoliko u svojim nekakvim razgovorima sa korisnicima, ako vide da korisnik nema mogućnosti samostalno živjeti, odnosno nema više mogućnosti živjeti u nekakvom obliku smještaja vlastitom ili da podmiruje troškove smještaja, onda ga upućuju kod nas. E sad, mi imamo tu, da kako imamo i nekakve razgovore, odnosno moramo nekakve kriterije postaviti, jer ne možemo zaista ponekad i prihvatiti radi ograničenja vlastitih mogućnosti. Primjerice, korisnici koji su teže bolesni, boluju od nekakvih bolesti, mi ne možemo osigurati i zdravstvenu skrb za te korisnike. Tako da, u tom smislu surađujemo, ali kažem, taj broj je puno veći koji nam pristiže. Ali u svakom slučaju i oni koji su u nekakvim čovjeka nedostojnim smještajima imaju itekako problem, kažem, i neke ih definicije tretiraju kao beskućnike. Kako kao društvo gledamo na te ljude, imali predrasuda u društvu? Često smo evo znali čuti one komentare kako su se sami krivi za svoju situaciju. Ma da, društvo je inače sklono nekakvim prosudbama i svaki čovjek nastoji prosuditi neku situaciju, pa na koji puta to i na ljude. Ono iz vlastitog iskustva mogu reći da moramo čovjeka upoznati. Dakle, ja osobno možda sam imao nekakvih predrasuda i ja sam ih na neki način razgradio kad sam se upoznao sa beskućnicima i s njima smo počeli raditi. Tako da svaki beskućnik, ja bih rekao, je poput čovjeka, često kada dolaze kod nas na razgovor, dolaze sa ruksacima na ramenu, torbama, i onda volim reći svaki beskućnik sa sobom nosi, svaki čovjek nosi i svoje želje i svoj karakter i svoju nekakvu životnu priču i s tim ulazi u tu jednu, nazovimo, zajednicu kod nas. Tako da često puta ne funkcionira to baš onako kako bismo mi željeli, ali to je čisto zbog različitosti karaktera i tih ljudi, njihovih priča i poimanja koje donose zapravo svako od nas i oni sami. Da. Otkud vi osobno u cijeloj toj priči, koliko ste već dugo, dakle, voditelj ste tog prijemnog centra u Osijeku? Pa evo, ja sam nekih 5 godina u Caritasu. Prije toga sam bio i vjeroučitelj na nekoliko škola. Nakon studija u Njemačkoj sam se vratio, evo, i biskupija me uposlila, dakle, u Caritasu. Mm-hmm. Tako da, kažem, bavio sam se i za vrijeme studija tamo u Njemačkoj baš sa tom populacijom beskućnika. Tako da, evo, i tad me već zaintrigiralo zapravo kakav je to rad s beskućnicima, tako da, evo, i drago mi je da sam ovdje sada i da mogu raditi baš ovo što radim. Da, spominjate Njemačku, imali nekakve razlike kada je ta priča u pitanju? Pa, zasigurno oni imaju više, ja bih rekao, vrsta socijalnih usluga za beskućnike.
od nekakvih dnevnih centara, nakon toga iz tog dnevnog centra idu u pučke kuhinje na ručak, nakon toga imaju i nekakve smještajne jedinice koje vode isto tako kao i kod nas neprofitne organizacije i na neki način nije to dobro organizirano, ali oni se, ja bih rekao, i bore sa puno većim brojevima i isto tako kao i mi iznalaze nekakve mogućnosti i sredstva i uvijek je u prioritet da ih se vrati nazad u društvo. Tako da fenomen kao takav je prisutan i kod nas, a ciljevi su nam evo isti kao i vani. Da, nedavno ste evo kao Caritas u povodu Dana beskućnika organizirali i jednu konferenciju u Osijeku u kojim povodom, odnosno kojim ciljem i kakve ste evo poruke odaslali? Pa evo to je bio 16. nacionalni susret o beskućnicima u Hrvatskoj, dakle to je organizirano u Osijeku. Organizatori su bili Hrvatska mreža za beskućnike, Caritas, Đakovačko-osječka biskupije, grad Osijek. I u biti zanimljivo je, sad kad smo spominjali taj razvoj fenomena beskućništva, rečeno je zapravo da je od prvi takav susret organiziran u Splitu tamo 2007. godine i na njemu je bilo prisutno nekih 10 do 12 ljudi, osoba, koji su se bavili beskućnicima. A evo kaže, kroz 16 susreta došli smo da je bilo 100-tinjak ljudi u dvorani, puno udruga, puno vjerskih organizacija, Caritasa koji se bave beskućnicima i evo nastojim pomoći kako onda tako i danas. Da. Tako da je dogodio se jedan, nekako je postalo poznatije u javnosti taj problem beskućništva. Da, rečeno je upravo na toj konferenciji kako je problem sve izraženiji, kako nažalost evo rastu brojke, što je onda u tom smislu i zaključeno? Pa svakako da bi bilo dobro kao i svakom nekakvom društvenom problemu raditi na prevenciji same beskućništva, tako da svakako u tom smislu beskućništvo je kompleksan problem. Ne može ga se gledati onako jednodimenzionalno. Tako da mi kao oni koji radimo u centru na najbolji mogući način osjetimo koliko mi moramo surađivati s drugima da bismo riješili probleme samo jednog beskućnika, a njih je tamo desetine. Tako da svakako tu je jako bitna suradnja sa zdravstvenim sektorom, sa policijom, odnosno MUP-om, u pogledu dobivanja dokumenata, sa pravosuđem, jer nemali broj njih izlazi iz zatvora pa nema kamo. Dakle, to je ta jedna postpenalna resocijalizacija. Tu su i različiti drugi dokumenti, tako i Ministarstvo uprave. Tako da na dnevnoj bazi oko jednog beskućnika imate jako puno poziva i kontakata sa ustanovama koje bi mogle riješiti takav nekakav problem. E sad, da bi se nešto preveniralo, to treba nekakve aktivnosti provoditi i međuresorne puno ranije. I u tom pogledu svakako da socijalna politika, dakle beskućnici jesu prepoznati u svim nekim socijalnim strategijama, ali kažem najbolje je da spriječi se taj dolazak do toga da netko nema doma, izgubi dom. Uzroci su različiti, bilo oni objektivni zbog nekakvih društvenih okolnosti ili može se dogoditi i nekakav loš izbor korisnika u životu. Tako da i taj, ja bih tu još dodao onda i odgojni vid, odnosno obrazovanje, bi isto tako bilo jako dobro uključiti u kao dio rješavanja problema beskućništva. Da, od kada postoje evo Osječki dom za prihvat beskućnika i imate li nekakav podatak koliko je ljudi kroz njega prošlo do danas? Pa evo, centar u Osijeku je otvoren 1999. godine suradnjom Caritasa i grada Osijeka. Ta suradnja traje i do danas. U Strossmayerovoj ulici se nalazi. Tako je, u Strossmayerovoj ulici.
Prošlo je oko, zapravo je točnim brojem, 417 beskućnika. Od toga je bilo evo 87 žena. Svi oni se zadržavaju ili kraći vremenski period ili duži. Neki su, volim reći, imaju više iskustva i staža u Caritasu nego ja sam. Tako da cilj je da oni što prije izađu u društvo, da se ponovno vrate i na tržište rada i u normalan nekakav društveni život. Ali evo, negdje to i ne ide tako glatko, tako da, ali evo ima i lijepih priča gdje su ljudi bili tu, privremeno izašli, izvukli su se iz, ne znam, dugova nekakvih i započeli su evo novi život nakon centra. Da, koliko osobno ste uspjeli upoznati sve te ljude, neke možda više, neke možda manje, o kakvim je tu istinu životnim problemima riječ? Pa evo mogu reći, od njih 14 koliko ih je sada, svi su različiti. I mi kada govorimo kroz definicije, kroz zakone, spomenemo jednu riječ, beskućnici. A beskućnici to je zapravo grupa osoba koji su svaka na svoj način različiti. I ono što mi u Caritasu ih promatramo kao sliku Božju svakog čovjeka pojedinca sa razumom, slobodom i nastojimo ih tako promatrane dovesti do toga da se mogu osamostaliti i ići dalje. Naravno, tu je uvijek ta nekakva prva pomoć gdje dolaze i želimo ih sloniti sa ulice i dati pristojan, smještan, dostojan čovjeka. Tako da, što se tiče priča, oni su različiti. Negdje su to priče koje su, ja bih rekao, od rođenja ih prate nekakvi ili problemi ili život u disfunkcionalnim obiteljima koje napose ostavljaju posljedice i traga kasnije, u kasnijoj životnoj dobi, posebno u adolescenciji i jednostavno onda kad izađu možda iz tog jednog formalnog odgoja obrazovanja nakon 18. godine, vrlo brzo završe kod nas jer nemaju kamo, odnosno nemaju nekakav smještaj. Negdje su priče opet da se dogodilo nekakve splet životnih okolnosti, ne znam, rastava braka, bolovanje, imovina, podjela imovine ili to. Tako da, evo, nakon netko, dakle, nekome je zapravo taj socijalni sustav nov kad se dogode takve stvari. A nekoga socijalni sustav prati, kažem, od samih početaka života. Imate li slučajeva da je evo čovjek bio, da tako kažemo, uvjetno rečeno iz nekakve normalne obitelji, da je imao posao, uređeni život i da mu se dogodilo evo ovo najgore što se možda može dogoditi? Pa bilo je naravno slučajeva i moram priznati da u takvim situacijama osoba ako se onako dobro joj dođe taj smještaj, dakle samo da se skloni sa ulice, malo se, ja bih rekao, posloži si nekako u glavi, bude svjesna situacije u kojoj se nalazi i takve osobe vrlo brzo, odnosno imaju jedan bolji potencijal izaći iz centra jer oni se dugoročno ne vide u toj situaciji i najčešće se to dogodi već prvim zaposlenjem. Prvim zaposlenjem i tada već se osamostale, nađu si i smještaj, i stan i nastave dalje. Dakle, to su, kažem, ne tako česti slučajevi, ali bilo ih je i hvala Bogu dobro prođe to u centru. Kako izgleda dolazak evo takvog jednog čovjeka iz, da tako kažemo, normalnog života kada mora doći sa nekakvim ruksakom potražiti pomoć evo kod vas? Da, pa mislim, teško je prije svega tom pojedincu, teško je i nama koji moramo napraviti svoj posao. Pri ulasku u centar Caritas uvijek dobiva socijalnu anamnezu od Centra za socijalnu skrb gdje pobliže se opiše, dakle, sam taj slučaj, ono što je njima dostupno prema informacijama koje imaju. Naravno, mi još želimo jedan susret, rekao bih, oči u oči sa korisnikom i teško je u biti što mi moramo
propitati njegove i situaciju i motive. Nekome je vrlo teško pričati o tome. S druge strane, mi smo u situaciji da moramo paziti dalje na korisnike koje već imamo. Dakle, i njih, za njihovu sigurnost i onaj koji je godinu, dvije, mi i dalje brinemo i osiguravamo mu sva sredstva za život. Da, morate tako znati tko vam dolazi, jel' tako? Tako je. Onda tu koji puta mi moramo reagirati ako se radi o potencijalnim korisnicima koji, ne znam, koji imaju nekakvih zdravstvenih poteškoća koje mi ne možemo pomoći. Dakle, mi nismo zdravstvena ustanova. Vrlo često imamo problem sa ovisnostima, dakle droga, alkohol. Neki su, ajde, lakši slučajevi, a neki su teži, gdje mi ne možemo, jednostavno ni sam korisnik ne može garantirati da neće dalje nastaviti, dakle, s takvim životom. Tako da, evo, to su nekakve situacije. I posebno je koji puta, evo, i mučno, jer oni kad se nađu tako danima na nekakvom otvorenom prostoru, pa onda mi znamo reći da ide u centar za socijalnu skrb, oni ga pošalju nama, već ta jedna relacija im dolaze ili koji puta ljuti ili jel oni su u biti najčešće iskale na onima posljednjima koji ih primaju, a to smo mi. Dakle, tako da mi čujemo njihovu kritiku i društva i ovoga sustava, onoga sustava, tako da, evo, ali to je sve, to je Caritas, ja volim reći. Nakon kojeg oni vremena dođu kod vas, je li to prođe nekako određeno razdoblje ili? Pa u biti čim centar uputi zamolbu za smještajem, ukoliko čovjek nema gdje biti, onda se obrate nama. Mi ih primamo ukoliko oni mogu udovoljiti, dakle, ovim našim nekakvim kriterijima koje ima. Da. Eventualno, koje su još alternative? Traže li smještaj kod rodbine, kod prijatelja? Imaju ti ljudi nekoga? Da. Ili su to, da tako kažemo, prekinute obiteljske veze, pa nemaju ni u tome smislu nekakvu pomoć? Da, mi nastojimo na neki način aktivirati sve te njihove veze. Mm-hmm. Ispitamo ih koji puta, evo, neke te veze se i obnove, ne znam, sin, majka, otac, brat, neko. Dakle, pa ih opet vrate, uzmu k sebi, nekako se dogovore. Jer i mi sami nastojimo izbjeći, dakle, da bude ta osoba u centru. Jer to nije sredina u kojoj netko bi želio živjeti. Ok, ako je bez krova nad glavom, iako to je zaista privremeno. I tako se i tretira da je to privremen smještaj. Napose, tako da koji puta, evo, mi posegnemo za tim njihovim vezama, ali najčešće se radi o prekinutim vezama iz razno raznih razloga, tako da, evo, jedina mogućnost je da uđe u naš centar. Mm-hmm. Koliko su im uistinu šanse za nekakav što brži povratak i, evo, spomenuli ste kojih ima više u odnosu na neke druge? Pa šanse mi pokušavamo zapravo vrlo brzo, evo, nakon otvorenja 99. godine, svjesni smo bili da samo pružiti krov nad glavom, obrok, hranu, da to nije dovoljno. I onda smo išli prema tome da tu našu ponudu u centru da nekako nadopunimo, jer Caritas pomaže cjelovitog čovjeka. Mm-hmm. To znači i duh i dušu, a ne samo tijelo. I iz tog razloga smo i pokrenuli projekt resocijalizacije, koje sada isto tako provodimo, trogodišnji projekt u suradnji sa Ministarstvom rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, gdje kroz projekt želimo ih uključiti da budu na prvo tim radionicama. To su psihosocijalna, informatička, zdravstvena radionica, radnoterapijska radionica, gdje oni, evo, to su barem neki elementi gdje ih pokušavamo aktivirati da nešto naprave dobro za sebe, za društvo i na način da sudjelovanjem u radionicama, imanjem nekakvih obaveza, da ih možda trgnemo ili probudimo
da se nazad vrate u društvo. Često puta potrebno je vremena da se doprije do nekoga i shvatiti kada je vrijeme da se on uključi recimo u tu radionicu. Koji puta čovjek koji je evo izgubio dom, koji je u nekakvom stresu, stresna je to situacija, nema volju za životom i to treba razumjeti. Pa evo barem tu su naši stručni suradnici i psihijatar i psiholog i medicinska sestra i fizioterapeut, socijalni pedagog, dakle svi su oni uključeni u rad s korisnicima i na taj način ih pokušavamo aktivirati. Evo baš ta nekakva aktivnost je ono što im treba. Kažete projekt se evo provodi već određeno vrijeme. Jeste li vi osobno zadovoljni, imali nekakvih baš onako pozitivnih primjera koje ste evo uspjeli riješiti kroz taj projekt? Da, bilo je više ciklusa toga projekta. Bile su i različite vrste radionica. Tako da smo ove sada, koje sam nabrojao radionice, došli smo do njih u suradnji baš sa korisnicima. Odnosno, vidjeli smo koje ih najviše zanimaju, što bi oni voljeli i tako smo onda i koncipirali cijeli projekt. Tako da, naravno, taj odaziv na radionici uvijek može biti bolji. Za sada, evo, to je prepušteno njima da se sami pojave na tim radionicama i svakako oni koji izaberu da idu na radionice sigurno su u prednosti pred onima koji ne idu iz čistog razloga što će prije možda izaći iz centra nego ovi koji još uvijek su u nekakvom stanju pasivnosti. Ali kažem i to je jedno stanje koje je razumljivo s obzirom na situaciju u kojoj se nalaze. Da, kakva je situacija što se tiče nekakve dobne strukture, kojih je više godišta, jesu li to stariji ljudi, jesu li to mlađi, ima li tu pravila nekakvog, koliko je muškaraca, koliko je žena? Da, pa evo, što se tiče nekakve dobne strukture, dobar dio korisnika je negdje oko 60. godine i onda imamo jedan jaz i imamo sad nekolicinu mlađih korisnika, dakle, koji su tek u 20-ima ili 30-ima godina. To je ono što ste rekli da vuče korijene još od samoga zapravo djetinjstva, rođenja ili je i tu nešto moglo doći po zlu da se naglo prekne? Pa u situacijama gdje imamo mlađe korisnika to je nešto. Dakle, već se može procijeniti da će doći negdje u takvu situaciju. Ono što se kod mlađih korisnika zna dogoditi da ih pokušamo vratiti, odnosno u suradnji sa drugim ustanovama, primjerice sa zajednicama Čenakolo ili ja kao i ti, pa ih pokušamo tamo, jer nije, možda i centar, naš centar nije najprimjereniji gdje borave osobe starije životne dobi ili sa ovima koji su mlađi. Jednostavno ne djeluje dobro ni na jedne ni na druge. Tako da mi, ako vidimo da korisnik izražava želju za nekom promjenom i mi vidimo da bi on bolje uspio u nekakvoj drugoj zajednici, to svakako činimo. Naime, mi imamo individualan pristup prema svakom korisniku i onda nastojimo ili u suradnju s drugima ili mi sami mu pomoći na najbolji mogući način. Da. Što oni zapravo imaju svi skupa u vašem centru? Kako izgleda jedan dan, jedna noć kod vas? Provode li sad cijelo vrijeme? Po novome znamo da su nekada bili samo po noći zapravo na prespavanje, a po danu su morali izaći van, to se promijenilo. Tako. I evo kakva su nekakva pravila kućnog reda što se tiče samog života? Pa evo, zbog različitih karaktera sigurno da postoje pravila kojih se treba držati. I do ovih projekata resocijalizacije u suradnji s ministarstvom, u ljetnim mjesecima korisnici su napuštali dom ujutro nakon doručka, pa onda su se vraćali na večer nazad, na spavanje i večeru. E sad, od kad je projekt resocijalizacije se provodi, mi dom, odnosno centar, radi cijele godine i u ovim danima, dakle, kada i u ljetnim mjesecima su isto tako prisutni cjelodnevno
tamo, upravo zbog provođenja ovih radionica, zbog aktivnosti koje imaju tamo. I kroz projekt smo evo onda i zaposlili nekakve ove ljude koji ih prate, odnosno nadgledaju dok su u domu, tako da smo evo u mogućnosti im to pružiti. Svakako da korisnici su zadovoljni što mogu boraviti, pogotovo sada evo i u zimskim mjesecima. Tamo, evo nedavno, sad sam baš bio tamo, gledaju utakmice svjetskog prvenstva. Da, to sam htio pitati, što se događa, da, gledali oni, se nogomet. Tako je, tako je. I ja vidim da im to godi, onako kad malo popričam o nekim temama koje nemaju veze sa socijalom, koje nemaju veze sa nekakvim njihovim primarnim, evo. To im je onako kao osvježenje. Imaju tri obroka u centru. Te obroke osigurava naša Caritasova pučka kuhinja u Gubčevoj ulici, ovdje u Osijeku. Tako da oni, osim hrane, imaju i odjeću, obuću, dakle sve ono što je čisto, i higijenu obavljaju, dakle to je osigurano. Oni mogu, dakle oni sudjeluju na tim radionicama i u svakom trenutku oni mogu ići van ako imaju nešto privatno za obaviti. Mogu se oni naći s prijateljima ukoliko imaju još nekih kontakata. I bitno je samo da se jave djelatniku kada izlaze, kada dolaze i na neki način funkcioniramo tako. Da. Kakva je situacija što se tiče same higijene? Držali se toga kako su odjeveni? Evo, i tu postoje razne predrasude. Tako je. Pa koji puta moram reći, evo i naši neki donatori koji nam dođu, možda s nekim predrasudama, pa sad žele evo biti u centru za beskućnike dok donesu neku donaciju, onda se iznenade kao pa oni su čisti ili oni su onako, nisu neuredni i to. Onda im kroz razgovor i moramo reći zapravo da evo, sve oni ovo imaju osigurano i mi želimo da oni tako izgledaju. I onda ne znam kad vide obrok kao pa imaju i voća, imaju i rekao, naravno sve ono što bismo mi htjeli, sve ono što za sebe, tako želimo da i oni imaju, naime da im to osiguramo. Da, ali dobro, u gradu se vide neki ljudi pojedini koji izgledaju neuredno i tako da, jesu li oni sad korisnici vaši ili oni nisu vaši korisnici? Pa evo ovi koji takvi najčešće nam dolaze, dakle, onda se oni ovaj lagano opet dovedu u nekakav kakav takav red. Da, ovdje u gradu, odnosno postoji jedan tip beskućnika koji bih ja volio reći koji žele živjeti taj stil života. Dakle, to nije nešto, mislim, netko nekoga nagovara da ide tamo, ali koji puta su to oni, onaj tip ljudi koji ne bi htio nekakve, ne bi htio kućni red ili nekakve propise, pravila. Dakle, ko teško pristaje na takvo što, onda će mu biti vrlo teško u našem centru. Da, i onda radi odabire ovaj put koji i možda nije stil. Najbolji za njega. Da. To mi je baš poznato gdje, kažem, i vani sam imao prilike vidjeti osoba koja je bila dobar student iz sasvim okej obitelji. Došla je u centar, ne znam, tamo za beskućnike. Pa onda pitam zašto, ali jednostavno ona želi godinu, dvije dana takav način života. I to isto poštujemo kao izbor. Ja. Da, sve to nešto i košta, iziskuje nekakva financijska sredstva i razne troškove, dakle, koje vi kao evo, Caritas imate. Kako to se skupa osiguravate, kako uspijevate osigurati? Pa evo, najveći dio troškova i sredstava izdvaja Caritas, odnosno Đakovačko-osječka nadbiskupija. I tu je naravno partner grad Osijek s kojim evo, dobro surađujemo i posebno na ovim projektima resocijalizacije gdje su nam oni partneri. I treći dio su zapravo sredstva donatora iz naših župa koje evo, bilo na materijalne donacije daju ili financijske gdje evo, žele pomoći onima koji su u potrebi. Naravno tu su i donacije svih ljudi, odnosno fizičkih i pravnih osoba i kažem ne samo vjernika nego svih ljudi dobre volje.
Da, kako stojite po tom pitanju? Je li to sve ok ili još trebate nekakve pomoći? Što kao evo, društvo još dodatno možemo i trebali bi možda učiniti? Pa evo svakako mi u ovim mjesecima i sami znamo da rastu troškovi i grijanja i režija i toga. Mi evo jesmo s pomoć na biskupije zatvorili tu financijsku neku konstrukciju. Kako će biti dalje u ovim sljedećim godinama, to ne može nitko prognozirati, ali svakako mi smo zahvalni za svaku donaciju, svaku pomoć koja dođe u bilo kojem obliku, tako da u ovom trenutku smo zadovoljni kako stojimo. Sad, hoće li biti dalje, inače sada u ovom trenutno u adventu, sada još kada počne, provodimo mi Veliko srce za male ljude, jednu akciju gdje su pozvane i župe, ali i svi drugi donatori sudjelovati, pomoći rad Pučke kuhinje u Osijeku i Centra za prihvat beskućnika, kao i druge kuhinje koje Caritas ima u Slavonskom Brodu, u Vinkovcima i imamo dva mjesta podjele u Vukovaru. Tako da i tamo smo na terenu, odnosno to su isto naši redoviti korisnici. Da, vjerojatno ima i ljudi, evo i naših gledatelja koji nas prate i danas, koji bi možda evo na temelju i ove emisije htjeli možda pomoći i izaći u susret tim ljudima, kako i na koji način evo se mogu uključiti, koji je najbolji put evo da dođu do vas. Pa evo svakako ako žele pomoći kroz rad Pučke kuhinje, mogu se javiti u ulicu Matije Gubca, ovdje u Osijeku na broj 10. Ili izravno u kuhinju ili u tajništvo Caritasa. Isto tako i za Centar za prihvat beskućnika mi ćemo već preuzeti ili proslijediti donacije. A isto tako i u ovim drugim kuhinjama u našoj nadbiskupiji primamo sve donacije i koje onda idu za potrebe naših korisnika. Dakle, preko biskupije, preko župa je bolje nego izravno da se dolazi? Pa može se i župni Caritas nas angažira, ali isto tako može izravno. Mi možemo, pogotovo ako su veće donacije, tu se možemo uvijek dogovoriti sa donatorima. Ima li međutim, da tako kažemo, korisnicima vašim i radno sposobnih ljudi koji bi možda evo nekako posao mogao riješiti problem? Pa zasigurno da, ima radno sposobnih. To smo primijetili, kažem, i u pučkim kuhinjama kojih ukupno ih imamo 320, 30 i više korisnika. U ljetnim mjesecima malo opadne broj iz razloga što se ide na sezonu i tada evo barem malo se ublaži, ali onda opet u zimi se povećava. Evo kažem, naravno to su potrebe ako pogotovo kod beskućnika, ako ima radnih mjesta koje bi oni mogli popuniti sa svojim kvalifikacijama, to bi uvijek bilo dobro došlo i ja bih rekao u velikoj većini slučajeva je to karta za izlaz iz toga kruga siromaštva. Kad govorimo općenito o toj priči beskućništva, gdje je nekako problem najizraženiji? Jesu li to veliki gradovi ili je prisutan i u manjim sredinama? Pa evo, spomenuli smo na početku Zagreb. Zagreb kao središte i kao središte gdje je najviše mogućih potencijalnih poslova, tamo ima najviše, nekih 1000 beskućnika je vezano uz tu Zagreb i okolicu. Dobro, i veliki broj stanovništva na jednom mjestu. Tako je. Dakle, statistički je to tako. Naravno, kada gledamo, u gradovima je možda prisutnije, ali na selima je opet blizina, odnosno bliskost, manja je sredina, odmah se zna ko je u potrebi pa se možda i brže reagira. To je možda na selima, ali opet u gradu vam je opet veći broj usluga, socijalnih usluga koje se mogu pružiti. Tako da evo, grad ima svojih prednosti, ima i nedostataka. Možda je u gradu otuđenost malo veća, budući da ne znaju se svi u zgradama, u selu se može. Da, problem vjerojatno i sigurno se nije specifičan samo za Hrvatsku i za naše područje. Ima ga svugdje u svijetu. Koliko je on izražen dalje, ima li tu nekakvih razlika i evo kako se to možda negdje dalje bolje ili lošije rješava nego kod nas? Pa evo, primjeri su naravno iz skandinavskih zemalja gdje su
jače socijalne države, gdje se radi na tome socijalnoj stanogradnji. S tim da su, kad kažem socijalna stanogradnja, ne mislim samo na tu kategoriju potencijalnih beskućnika, nego da kako na obitelji koje bi si recimo željeli osigurati stambeno pitanje i riješiti stambeno pitanje. Tako da oni rade, rekli bismo, na tom dijelu. Iako upravo na ovoj spomenutoj tom konferenciji o beskućnicima je rečeno da ako bi se išlo u smjeru izdvajanja beskućnika, opet nije dobro ni da ih se recimo stavi u stambene jedinice posebno ili zasebno, nego ih treba uključiti, na neki način raspršiti. Jer bismo ih tada opet stigmatizirali gdje bi oni bili kao nekakva grupa. Tako da svakako treba poticati tu stanogradnju i koliko vidim evo iz razgovora s našim volonterima župnih Caritasa na području cijele nadbiskupije, svagdje je to, ljudi su opterećeni i kreditima i nekakvim brigama gdje koji puta mi se čini nije daleko upravo to ugrožavanje stambenog pitanja. Da, mi ćemo evo s ovim i završiti našu današnju emisiju, jer nam je vrijeme isteklo i prošlo. Evo, drago mi je što smo otvorili ovo pitanje i što progovaramo, jer mislimo da trebamo govoriti o tome. To je dio našega društva i evo, možda možemo i na ovaj način pomoći i vama i tim svim ljudima. Mi vam evo možemo samo poželjeti da imate, da tako kažemo, što manje posla i što manje ljudi u svom centru. Hvala lijepo. Hvala vam puno još jednom. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Pratili ste još jedan TV komentar. Lijep pozdrav do sljedećega tjedna.